Hvala predsjedavajući. Pred nama je Konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o Hrvatskoj agenciji za poljoprivredu i hranu, zakona koji naizgled se čini tehnički, ali u svojoj biti otvara vrlo ozbiljno pitanje koliko Hrvatska zapravo ima kapaciteta za obavljanje sve većeg broja specijaliziranih poslova koje preuzima iz europskog pravnog okvira. Drugim riječima, zakon koji danas raspravljamo nije samostalan. On je nužan dodatak Zakonu o provedbi uredbe o deforestizaciji i zato su ova dva zakona cijelo vrijeme pojavljuju zajedno, što je potvrđuje i zaključak Odbora za zakonodavstvo objedinjavanjem rasprave. I zato kao klub Centra želimo naglasiti nekoliko ključnih problema. Prvo, uvođenje složenih europskih obveza bez sustavne izgradnje kapaciteta. Agencija za poljoprivredu i hranu već sada je jedna od najopterećenijih institucija u sustavu. Njen djelokrug je ogroman, od sjemenarstva, GMO nadzora, stočarstva, analiza, sigurnosti hrane, senzorskih analiza do znanstvenih istraživanja i stručnih mišljenja. To se vidi u iscrpnom popisu djelatnosti na čak 10-ak stranica zakona. Sada to istoj agenciji dodajemo još jedan iznimno zahtjevan segment, nadzor sljedivosti proizvoda povezanih sa deforestizacijom. I zbog toga osnivamo Centar za kontrolu roba i proizvoda povezanih sa deforestizacijom i degradacijom šuma sa sjedištem u Osijeku. Međutim, problem je vrlo jednostavan. Vlada nije dostavila nijedan podatak o realnim kapacitetima za provedbu ovih poslova. Drugo, financijski plan izgleda bolje na papiru nego u stvarnosti. U obrazloženju se navodi da će sredstva za provedbu ukupno 3,5 milijuna eura osigurati preraspodjelom postojećih sredstava Ministarstva poljoprivrede. Dakle, ne ulaže se dodatno, samo se krpa iznutra. To znači jedno, neki postojeći segmenti će ostati bez sredstava. Treće, ovo je zakrpa, a ne reforma. Agencija se dodatno opterećuje, ali bez stvarne reorganizacije, bez jasne politike, kadrovske stabilnosti, bez povećanja istraživačkih inspekcijskih kapaciteta. To se vidi u točki 6 obrazloženja gdje se navodi da primjedbe zastupnika zapravo nisu uzete u obzir jer ne pripadaju predmetu zakona kako oni navode. Drugim riječima, Vlada nije razmatrala niti jednu sugestiju do koje je došlo. Četvrto, geografska centralizacija Osijeka kao centra može biti pozitivna, ali otvara pitanje ravnomjernosti kadrova i infrastrukture, jer inspektori, laboratoriji i nadzor neće raditi samo u Osijeku, nego na svim graničnim prijelazima u cijeloj državi. I zato kao klub Centar upozorava, ovaj zakon je ispravan u smislu formalnog usklađivanja, no on ne donosi ono što nama treba, sustavnu reformu poljoprivrede, prehrambene kontrole u Hrvatskoj. Ne donosi resurse, ne donosi stabilnost, ne donosi stratešku viziju. Tek je nužan tehnički korak. Zaključno, danas raspravljamo o zakonu koji je veći dio paketa vezanog uz EU uredbu o deforestizaciji i dok se ta europska regulativa predstavlja važan korak prema održivosti, hrvatska implementacija ponovo je minimalna, tehnička, pa možemo reći bez neke stvarne ambicije. Agencija za poljoprivredu i hranu jedna je od najvažnijih institucija u državi. Ona je temelj sigurnosti hrane, poljoprivredne kontrole i znanstvenih analiza. I zato svako njeno proširenje nadležnosti mora biti praćeno ozbiljnim ulaganjima, ne tek preraspodjelama. U dokumentima se jasno vidi što se od agencije očekuje, opsežni laboratorijski rad, provođenje provjera, izrade analiza, procjene rizika, suradnju sa EU tijelima i praćenje tržišta. No nigdje ne vidimo ono najvažnije, plan kadrova, plan opreme, plan nadzora, plan financiranja. Ovaj zakon je jednostavno preuzak. Ne rješava probleme kapaciteta, ne jača sustav, ne pruža podršku ni poljoprivrednicima ni industriji. I zato klub Centra zaključuje, podržavamo ciljeve Europske unije, a podržavamo borbu protiv deforestizacije, podržavamo jačanje agencije, ali ne podržavamo formalne zakone koji se donose bez stvarne pripreme sustava. Zbog toga ovaj zakon treba dodatno dorađivati. Hvala.